Mi je lanac? Je. Super. Znam. Dobro jutro, već svako dobar dan, ja sam Dragozet i... Da, pao mi je lanac. Ponovo. Tu vidite kako sam prije... Ne, tu vidite kako sam prije pao. Sad ću vam na novi način pokazati kako ga popraviti. Prvo stavite bicikl u ovaj položaj. Malo si brišete ruke, ne? Onda vidite gdje je pao. Gdje tu je pao. Onda, gdje je onda je tu ovo prema sim. Šuga, žuga, sam si usad ruke, super. Žuga i onda vrtite ovo. I onda ga vrtite. Pa što prije znate, dobar je. Idemo dobro. I čekajte. Zaboravih nešto vrlo važno. Prije nego što odemo doma. Sad možemo.